mi komičari pričamo kako pričamo, ali da. Jebi mi i psujemo, ali da. Ali realno svi psujemo. Zašto ne mi napravili jednu foru? Uzmemo jednu ružnu riječ, jebem, i zamijenimo s riječju volim. Jer volim je univerzalna riječ, znači ljubav. Volim te, ljubav, volim te kao prijatelj, volim te, da. I onda sam napisao jednu pjesmu gdje sam zamijenio jebem u volim. Ovo je jedna frustracija koju smo svi prošli u životu ili ćemo proći. Jedna vesela pjesma. Dan je stvarno bio predivan. Sve je bilo u najboljem redu. Stigao sam u općinu, to je opština, i odmah bio prvi na redu. Dobro jutro. Izvolite. Sve po uputama koje ste mi dali. Ali gospodine Vinčiću. Da? Vidite samo malo. Tu vam ipak jedan papir fali. Kako mislite fali? Pa svi su papiri na broju. Žao mi je, morati ići ko na drugi kat, treća soba, 200, mislim 203, ne 208. Javite se kolegi Hrvoju. O, kako volim vašu majku. Volim cijelu vašu rodbinu. I moj pas isto voli vašu majku. Volim ti ljude, takvu državu. Volim i vas, Igore Hrvoja. Volim ti svoju tužnu sudbinu, ali ipak tebe volim najviše. Volim tebe tako blesavu.